Prelazimo na 3. točku dnevnog reda, to je Prijedlog zakona o izmjenama i dopuni Zakona o uzgoju domaćih životinja, prvo čitanje, P.Z. broj 71. Prije nego što dam riječ ministrici, samo bih podsjetila članove odbora kako su uz poziv za ovu sjednicu proslijeđene primjedbe i mišljenja koje smo zaprimili u odboru od strane nekih predstavnika pčelara i pčelarskih udruga, a odnose se na ovaj prijedlog zakona. Mi smo na osnovu tih predstavki zatražili od Ministarstva poljoprivrede očitovanje koje smo dobili, ono vam je također dostavljeno, te nam se po tom pitanju obratio i predsjednik Pčelarskog saveza pisanim putem, to vam je također dostavljeno u prilogu sa pozivom za ovu sjednicu. Sada molim ministricu Mariju Vučković da obrazloži prijedlog zakona, ali ako ministrice možete možda i ukratko se onda osvrnuti na te primjedbe koje smo dobili i predstavke pojedinih pčelara na onaj najosnovniji dio i odmah nam dati odgovor. Evo, izvolite. Hvala lijepo, gospođo predsjednice. Dakle, Zakonom o uzgoju domaćih životinja uređuje se uzgoj domaćih životinja, priznavanje uzgojnih udruženja i organizacija, odobrenje uzgojnih programa, nadležnost za provedbu uzgojnih programa, specifične tehničke aktivnosti vezane za provedbu uzgojnog programa, proširenje geografskog područja primjene takvog uzgojnog programa, dobivanje statusa izvornosti domaćih životinja, upravljanje genetskim resursom, uzgoj i reprodukcija, zatim isto tako vođenje evidencije, registra o proizvodnji i prodaji zametnih proizvoda i slično. Znači, središnja točka ovog zakona koji je isto tako stupio na snagu 2018. godine, koji je nastao kao posljedica obveze preuzimanja pravne stečevine Europske unije, odnosno uredbe o uzgoju životinja, jesu uzgojna udruženja i organizacije i potreba delegiranja administrativnih funkcija na uzgojna udruženja koja će provoditi selekcioniranje, čuvati genetiku, razvijati programe za izvorne pasmine i sl. Analizom sadašnjeg normativnog okvira ocijenjena potreba daljnjeg unapređenja tog nacionalnog zakonodavstva, pa koje je izazvalo i ove upite, ali tek nakon elektronskog savjetovanja koristim prigodu naglasiti da je elektronsko savjetovanje bio jedan komentar i to pozitivan, jest proširenje primjene i na uzgoj sive pčele koja se smatra izvorno hrvatskom pasminom pčela. Naime, kako je u toj predstavci dobro bilo rečeno, uredba precizira uzgoj i uzgojna udruženja i organizacije za određene vrste domaćih životinja i to za goveda, kopitare, svinje, perad, međutim ona ne zabranjuje da se to proširi primjerice na pčelu i na druge vrste domaćih životinja koje nije posebno precizirala, nego naprotiv to se i preporučuje i većina zemalja je to i napravila. Koliko su naši podaci, a imamo ih ovdje napismeno. Osim uvođenja obveze, uvođenja dakle preciznijeg definiranja uzgoja sivih pčela, dodjele ovlasti uzgojno udruženje koje će provoditi takav odobreni ovlašteni program i provođenja isto tako obveze vođenja registra od strane takvog udruženja. Odredbe zakona također propisuju ukidanje katastra pčelinjih paša. Zašto ih brišemo? I to se spominje u predstavci. Katastar pčelinjih paša je prilično sličan po podacima koje traži u odnosu na vođenje pašnog reda. Vođenje pašnog reda obavlja Hrvatski pčelarski savez putem pašnih povjerenika kojih je negdje oko 120 u Hrvatskoj. Ministarstvo poljoprivrede za koje je stajala obveza vođenja katastra pčelinjih paša do sada tu obvezu nikad nije izvršavalo, nije uspostavilo, niti to treba raditi s obzirom da se gotovo ista obveza već radi putem uspostavljanja i vođenja evidencije o pašnom redu od strane 120 ljudi na terenu, pašnih povjerenika koje vodi Hrvatski pčelarski savez. Dakle, to je nepotrebno administriranje koje se nije provodilo u praksi. Također, izmjenama zakona je osigurana pravna osnova za definiranje uvjeta uzgoja i zaštite izvorne sive pčele, omogućavanje tom priznatom uzgojnom udruženju, vođenja registra, jer svakako uzgojno udruženje koje je priznato je obvezno zakonom već iskupljati podatke i propisivati uvjete za vođenje registra, stoga se i to smatra najbolje u odnosu na rješavanje pitanja nepotrebnog administriranja, da je isto tako udruženje kao i bilo koje drugom uzgoju
domaćih životinja vodi i takav registar. Za provođenje izmjena zakona nije bilo potrebno, ne treba osigurati sredstva u državnom proračunu. Što se tiče predstavke, evo u ovom dijelu koji se odnosi na potrebu očuvanja i definiranja pravila uzgoja za ono uzgojno udruženje koje zadovolji sve uvjete propisane ovim zakonom. Nastala sam kratko objasniti, mi mislimo da je to dobro za Hrvatsku, mi mislimo da je dobro očuvati našu izvornu pasminu i sprječavati miješanje sa drugim pasminama, pokušavati sprječavati na taj način jer jedino tako se mogu izvorne pasmine očuvati. Ako je želimo očuvati, onda za nju trebamo propisati način očuvanja i izvršavanje takve obveze. Što se tiče drugog dijela predstavke koji se odnosi na određene nepravilnosti u radu Hrvatskog pčelarskog saveza, nepravilnosti koje mogu i ne moraju biti nezakonitosti, ali jesu nepravilnosti što se tiče isplate potpora, su napravljene u, čini mi se 2012. ili 2013. godine. 2013. pa 14. utvrđeno. 14. i 15. je utvrđeno, mi imamo takve podatke, međutim nije ništa poduzeto po tom pitanju. 2017. godine Agencija za plaćanje poljoprivrede i ribarstvo poduzela ono što je trebala poduzeti vezano za povratom preplaćenih sredstava, odnosno za povratom sredstava koji su se odnosila na porez na dodanu vrijednost u vrijednosti otprilike 2.800.000 kuna. Moj pomoćnik će me ispraviti ako nešto krivo govori, a također i Ministarstvo financija dodatne prijave sukladno isto tako i Ministarstvo poljoprivrede sukladno svojim obvezama iste te godine 2017. godine obavijestilo sva nadležna tijela o utvrđenim nepravilnostima, a druga tijela trebaju onda utvrditi jesu li te i nepravilnosti koje su bile razlog za povrat, koje smo mi evidentirali, isto tako eventualno i nezakonite ili namjerne, jesu li nezakonite radnje ili namjerne nepravilnosti. Ja sam osobno tada kao državna tajnica potpisala sve ove dopise prema nadležnim tijelima vezano za izvještavanje utvrđenim nepravilnostima i povrate. Hrvatski pčelarski savez koji danas ima drugo vodstvo jest udruženje koje broji 150 udruga koje radi na cijelom teritoriju Republike Hrvatske i koje okuplja oko 7.000 pčelara. Mi nemamo nikakvog razloga zbog utvrđene nepravilnosti oduzeti Hrvatskom pčelarskom savezu ono što radi, zašto nam podnosi uredna izvješća, kao u bilo kojem drugom poslu. Naša je zadaća ako utvrdimo nepravilnosti izvršiti povrat i prijaviti te nepravilnosti drugim tijelima. Hvala vam ministrice na ovom pojašnjenju. Otvaram raspravu. Javlja li se neko po ovoj točci? Gospođa Vukovac, izvolite zastupnice, mikrofon samo uključen. Hvala lijepa predsjednice. Srdačan pozdrav prije svema gostima iz ministarstva i svim kolegama zastupnicima. Izdvojila sam samo 3 pitanja za koja mislim da bi bilo dobro pojasniti. Dakle, evo krenut ću od katastra paše, znači ukidamo ga, koliko vidim, znači registar bi trebao zamijeniti dosadašnji katastar. Hoće li nam registar pomoći da možemo pratiti zapravo situaciju sa medonosnim biljem na terenu? To je jedna stvar koja me zanima, a druga, svjedoci smo trenutno da imamo sukob između stočara i lovaca na terenu, pa može li nam se i ovdje to dogoditi s obzirom da je katastar imao jednu ulogu, koliko god ga vodili ili ne vodili, ali imao je ulogu i u tome da se u isto vrijeme ne napasa stoka kada su puštene pčele, jel tako? Pa sad me zanima da ne bi i ovdje napravili taj problem kao što imamo sukob između stočara i lovaca. A moje treće pitanje se odnosi, mislim da je to članak 31, na nadzor od strane poljoprivrednih, odnosno inspektorata. Rješenje koje donese poljoprivredni inspektor ne tretira se kao, na njega nije dopuštena žalba. Jel? Jesmo li mogli već sada uskladiti situaciju pa dozvoliti pravo na žalbu? I isto tako me zanima što inspektorat na sve to kaže. Jesmo li zatražili njihovo mišljenje, jesu li se oni referirali na ovaj izmjene i dopune ovog zakona i hoćemo li s njima komunicirati, jer je jako važno da
njihov nadzor i ono sve što oni čine, da to bude na kraju i učinkovito. Isto tako moramo razmišljati o zaštiti samih poljoprivrednika, odnosno onih koji inspektor bude nadzirao. Evo, hvala. Hvala. Zastupnici Vukovac, da li se još netko javlja pod ovom točkom? Ako ne, ja bih isto postavila neka pitanja. U nacionalnom pčelarskom programu 2020-2022 moguće je pročitati informacije o zabrinjavajućem trendu uvoza meda, od kojeg najveći dio uvoza dolazi iz trećih zemalja, odnosno iz Kine, i znamo za sve prijevare koje na kraju krajeva otkrila je Europska komisija u svom istraživanju i dampinške cijene, što ugrožava položaj naših pčelara. Zanima me što ministarstvo poduzima po pitanju kontrole kvalitete meda koji se stavlja na hrvatsko tržište. Možete li se možda kratko osvrnuti na potpore koje pčelari u Hrvatskoj dobivaju i u kojoj fazi plasman meda u hrvatskoj staklenci? Znam da je taj projekt ministarstvo podupiralo, no čini mi se da je nekako ispalo iz vida, ne znam do kud se stiglo. Također imali smo ove godine jednu nemilu situaciju sa pomorom pčela u Međimurju. Da li je tu otkriveno tko je odgovoran i što je ministarstvo učinilo da pomogne pčelarima? I posljednje pitanje, mislim da ste dijelom odgovorili, ali možda da onda sveobuhvatno još jednom ponovite vezano uz ove primjedbe koje smo dobili i predstavke. Ministarstvo prenosi ovim zakonom određene ovlasti Hrvatskom pčelarskom savezu. Da li nam možete reći kakva je praksa u drugim državama članicama i tko u drugim državama članicama vodi evidenciju pčelara i pčelinjaka, evidenciju pčelarskih vozila, operativni dio vođenja pašnog reda? Naravno, ono što vi možete odgovoriti, ostatak pretpostavljam da je gospodin Barač zbog toga tu, pa ako nam on može nadopuniti eventualno neke odgovore. Izvolite, ministrice. Hvala. Dobro, što se tiče sukoba pčelara i stočara, ja nemam baš obavijesti o tome, ovome drugom imam. Pokušat ću to vidjeti i proučiti, međutim, registar pašnog reda, znači evidencija o pašnom redu sadrži gotovo iste podatke kakve je trebao sadržavati katastar. I također isto tako obvezu vođenja, znači obvezu usklađivanja sa vremenski predviđenim, znači, pašama. Što se tiče sukoba između stočara i lovaca, one su najčešće na površinama koje se koriste kao pašnjaci, a koje su u stvari bila šumska zemljišta, po mojim podacima ne poljoprivredno zemljište. Taj nered je nažalost posljedica pogubne odredbe, pogubne uvođenja 2014. i 2015. godine krških pašnjaka bez evidentiranja zakupa, bez ugovaranja zakupa državnih šuma, i taj nered je tako težak da ga nismo sredili još uvijek ni danas. Nešto smo ga popravili, ali nismo ga doveli do kraja niti danas. Ali evo, nastojat ćemo tu problematiku sa zakonskom regulativom dovršiti u 2021. godini, uspostaviti red za korištenje tisuća i tisuća hektara državnih šuma za koji se primaju poticaji, a bez mogućnosti provjere gospodarskih programa, konačno uspostaviti red, evidentirati proizvodnju, a isto tako i za te ljude koji nisu za sve odgovorni, pokušati investicijskim potporama osigurati nedostajuće objekte za preradu. Između njih i između lovaca, upravo zbog nepostojanja ugovora, to dolazi često do problema, ali ne samo zbog toga. Što se tiče nemogućnosti žalbe na rješenje državnog inspektorata, to će mi pomoći pomoćnik, ali državni inspektorat je bio u povjerenstvu i isto tako podržao ovaj prijedlog. Oni su podržali prijedlog, poštovana predsjednice, članice i članovi. Samo odgovor na... isključite.
odgovor na pitanje. Oni su bili članovi, normalno predstavnici Državnog inspektorata u povjerenstvu koje je radilo ovaj prijedlog izmjena i dopuna zakona. Složili su se, davali su svoje primjedbe. A što se tiče njihove uloge u ovom dijelu i u kontekstu pašnog reda kojeg smo spominjali i provedbe uzgojnog programa za ono uzgojno udruženje koje provodi uzgojni program sive pčele, u njihovoj nadležnosti je potpuno kontrola onih postupaka koje smo mi odobrili. Kako po pitanju uzgojnog programa, tako po pitanju ovog zakona. Nadalje, što se tiče nacionalnog... Samo mikrofon uključite. Hvala, oprostite. Što se tiče nacionalnog pčelarskog programa, trogodišnji program je usvojen 2020. godine. Novi trogodišnji program, on je vrijedan nešto više od 42 milijuna kuna, odnosno otprilike po godini negdje 14,8 milijuna kuna, pri čemu se 50% sredstava financira iz Europskog poljoprivrednog jamstvenog fonda, a 50% sredstava iz državnog proračuna Republike Hrvatske. Sredstva se uvijek u cijelosti potroše, najčešće se najizdašnije se troše u mjeru tehnička pomoć pčelarima, najčešće i prealociramo neutrošena sredstva iz drugih mjera u ovu mjeru, tako sada stoji prema zahtjevima, a preostala sredstva se koriste za drugih 7 mjera, od kojih su najčešće suradnja s laboratorijima, zatim isto tako sprječavanja širenja različitih bolesti, varooza i marketing u pčelarstvu. Kontrola kvalitete meda, mi smo nešto učinili izmjenama pravilnika u 2019. godini, imali smo čak i pozitivne rezultate što se tiče i vidljivosti, pa neću sad reći proizvodnje jer se to može samo stvoriti na određenim dugoročnim trendovima, ali što se tiče smanjivanja uvoza. Ove godine uvoz, kao što ste i sami primijetili, raste. Prema našim podacima, ako ovakav trend ostane, a vjerojatno hoće, kakav je bio u prvih 9 mjeseci, proizvodnja će pasti gotovo za 30%, a istoj toj mjeri će otprilike narasti uvoz, pri čemu je ovo bila jako loša vremenski i klimatski godina za pčelare. Iako smo mi izmjenama pravilnika koji se odnosi na označavanje omogućili preciznije informacije potrošaču, to još uvijek nije dovoljno i mi na razini Vijeća Europske unije nadležno za poljoprivredu i ribarstvo pripadamo onim državama koje zastupaju tezu da je potrebno na razini EU-a dogovoriti drukčiju i precizniju regulativu jer je to osnovni problem. No još uvijek to tako, još uvijek u tome nismo uspjeli. Vezano za nacionalnu staklenku za med, prije negdje 1,5 godina je bilo oko 800 pčelara koji su staklenku preuzeli. Na kraju ove godine, prema podacima Hrvatskog pčelarskog saveza koji su mi iznijeli nedavno, trebalo bi ih biti negdje oko 960, jel tako? Očekivali smo i veći rast, iako imamo rast nešto veći od 10% u odnosu na posljednju godinu kad se mjerilo, to je još uvijek premal broj u odnosu na ukupni broj pčelara kojih je negdje oko 8.500. Ministarstvo poljoprivrede će, bila je teška godina i ograničeno kretanje utjecalo na preuzimanje staklenke, no svejedno Ministarstvo poljoprivrede prepoznaje da to ne ide dovoljno brzo, iziskuje vjerojatno i određene troškove za pčelare i Ministarstvo poljoprivrede će u 2021. godini nastojati poduprijeti na dodatne načine, dodatnim novim mehanizmima brže širenje nacionalne staklenke za med, jer ona doista potpuno garantira sljedivost i kvalitetu hrvatskog meda. Ništa na tržištu trenutno ne funkcionira na taj način što se tiče meda. Međimurje, pomor pčela, istrage su trajale dugo. Moja su saznanja da je vjerojatno riječ o nedozvoljenom sredstvu, a ne o bolesti. To Ministarstvo poljoprivrede je sudjelovalo u cijelom procesu upućivanja na analize. Obavljale su se detaljne analize ne samo u Hrvatskoj nego u inozemstvu. Prvo je utvrđeno da pomor nije uslijedio zbog bolesti. Prve analize na nedopuštena sredstva su bile pokazale da
pomor nije povezan ni sa korištenjem nedopuštenog sredstva, no kad smo zatražili, i tu smo mi doista bili uključeni, dodatne analize, ne samo pčela, jer to su male količine, nego i tla, utvrdilo se ipak da je korišteno jedno nedopušteno sredstvo nepoznatog počinitelja. Takve su moje informacije. Mi smo napravili jedan program pomoći kojeg je usvojila hrvatska Vlada. Trenutno je objavljen je pravilnik za dodjelu pomoći međimurskim pčelarima. Pomoć je vrijedna 1 milijun kuna, odnosi se na nadoknadu izgubljene dobiti za ovu godinu i trebala bi iznositi pojedinačno oko 860 kuna po košnici, pri čemu se nećemo zaustaviti samo na tome, nego će u mjeri 5.2.1 u natječajima koji slijedi biti moguće obnoviti pčelinji fond po uzoru na, podsjetit ću, isti takvu mogućnost koju smo mi uveli 2017. godine u mjeru 5.2.1, odnosila se na zlatnu žuticu. Do tada to nije bilo moguće. U redu, hvala vam. Možda samo ono zadnje pitanje drugih država članica. Evo, ovo moram pročitati, to moram priznati jer sam nije to tek, kasno sam pročitala, ispričavam se, pa nisam nije još to svladala. U Sloveniji je znači krovna organizacija pčelara, u Sloveniji je također udruženje koje se naziva, tako se točno zove, Pčelarska sveza. I u okviru tog saveza djeluje i savjetodavna posebna služba, ali ne njihovo nazvalo Ministarstvo za pčelarstvo, laboratorij za analizu meda. Savez je priznata uzgojna organizacija za sivu pčelu i dobro, voditelj uzgojnog programa je, to je manje sad važno. Dakle, postoji savez, samo on ima i veće puno ovlasti nego što ima Hrvatski pčelarski savez. U Austriji na razini cijele države djeluje Austrijsko udruženje pčelara koje okuplja austrijske pčelare, uključuje udruge uzgajivača pčela. Propisi o držanju pčela u Austriji donose se na razini njihovih saveznih pokrajina i svaka pokrajina ima ponešto drukčije regulirane uvjete za pčelaranje. Ovo austrijsko udruženje pčelara, pored poslova koje obavlja, isto tako u okviru njega djeluje nekoliko pčelarskih škola. Italija, također na razini talijanskih regija, regije donose propise o državnoj zaštiti i uzgoju pčela. Pčelari Italije također su ujedinjeni u Nacionalni pčelarski savez koji objedinjuje regionalne saveze udruga, profesionalne pčelare te udrugu za proizvodnju matične mliječi. U Italiji djeluje nekoliko uzgojnih udruženja pčelara koji provode uzgojne programe za talijansku pčelu te su u nekim regijama pokrenuli zaštitu izvornih talijanskih pčela već dodatne u odnosu na ono što imaju. Njemačka, regulirano na razini svake savezne države, a na razini cijele Njemačke također djeluje jedinstveni Njemački pčelarski savez osnovan 1907. godine. Okupljaju pčelarske udruge, organiziraju sve aktivnosti podrške pčelarima, očuvanje pčela, školovanje pčelara, uzgoj matica, zaštitu i promicanje njemačkog meda. Danska, Švedska, Norveška, Finska. Aktivnosti obavljaju ujedinjeni. Svaka država ima vlastiti pčelarski savez. Što to znači? Je li to neovisna udruga? Imaju na razini zaštite također neovisno udruženje. Imaju zaštite genetike, oni provode na razini nacionalnih pčelarskih saveza, a zajednički im je uzgojni program. A prema neslužbenim informacijama, Mađarski pčelarski savez organiziraju aktivnosti po regijama gdje su imenovali savjetnike za pčelarstvo koji provode i prate sve regionalne poslove i aktivnosti potrebne pčelarima, a plaćaju se dijelom iz Mađarskog nacionalnog pčelarskog programa. Ja bih rekla po ovim primjerima koje smo dali, da oni prate regulativu, odnosno uredbu o uzgoju domaćih životinja, da su još na malo višem stupnju razvoja što se tiče uloge uzgojnih udruženja i pčelarskog saveza, da neki od njih daju javne ovlasti i rekla bih na osnovu ovoga što smo sad pročitali, a i kad smo odgovarali na ovu predstavku, rekla bih da mi nismo dodijelili tu nešto veće ovlasti nego što je to prosječna razina Europske unije. Hvala vam na odgovoru, zaključujem raspravu i dajem na usvajanje prijedlog zakona o izmjenama i dopunama Zakona o uzgoju domaćih životinja. Tko je za? Da li ima netko protiv? Suzdržan?
1 suzdržan. Konstatiram da je zakon usvojen većinom glasova uz 1 suzdržani glas. Prelazimo na 4. točku.